Dobar dan, dragi učenici, sve vas lijepo pozdravljam i obećajem da ćete se danas baš dobro zabaviti na našoj online nastavi. Najprije ćemo se malo podsjetiti što smo to prošli put radili, odnosno kamo smo spremili naš dokument Pismo Djeda Mraza koje smo prošli put napisali. Sjećate li se možda kamo smo spremili taj dokument? Meni se čini da se on nalazi negdje na računalu u nekoj mapi koja se zove dokument. Pa ajmo ga pronaći. Pokrenuti ćemo Explorer za datoteke koji se nalazi na donjoj traci na početnoj površini ekrana. To vam je jedna žuta mapica na koju možemo kliknuti miše i odmah će nam se pojaviti ovaj prozor koji vi sada vidite na ekranu. Evo, s naše lijeve strane meni piše dokument, vama ako imate postavljen vaš operacijski sustav na hrvatski, pisat će dokument. I evo ga. Već ovdje vidim velikim tiskanim slovima Pismo Djedu Mrazu. Ako dva put kliknem na to, otvorit će mi se Pismo Djedu Mrazu koje sam prošli put pisala. Dragi Djed Mraz, ove godine bila sam dobra i poslušna djevojčica, željela bih da mi doneseš dutku i medvjedića. Da li se netko od vas već sjetio još neke željice? Ajde, sada možete tu želju dopisati i pohraniti, odnosno pospremiti dokument kao što smo prošli put naučili. Ja ću napisati još, znači željela bih da mi doneseš lutku i medvjedića, zarez, ali i jedne lego kocke. Sada ću ovo spremiti. Koristit ću onu tipku za spremanje u lijevom gornjem kutu i samo ću kliknuti na nju i izaći ću iz ovog prozora. Molim vas da napravite pauzu na video i da svi vi pokrenete vaše pismo od prošlog puta. Dopišete još jednu vašu želju, pohranite pismo i izađete iz dokumenta. Ako ste svi to napravili, možemo krenuti na sljedeći zadatak. Otvorite vašu radnu bilježnicu na stranici 52 i 53. Zajedno ćemo riješiti sljedeći zadatak. Samo malo. Znači, govorimo o zadatku. Govorimo o zadatku u kojem piše da bi raketa željela doći do mjeseca, odnosno, željela bi da joj vi pokažete koji je redoslijed koraka da bi ona stigla do mjeseca. Na donjoj slici pokazani vam je njezin put pomoću ovih strelica. Dakle, prva dva koraka koja raketa radi su koraci prikazani strelicama u desno. Treći korak je strelica prema gore. Te tri strelice već su vam gore ovdje upisane. Sljedeća strelica sljedeći korak koji se ostvaruje je opet strelica prema gore i to je ova četvrta strelica. Posljednje, opet raketa ide prema gore, pa nam je potrebna još jedna strelica prema gore. Fali nam ova četvrta strelica prema gore, pa će se ona nalaziti u četvrtoj kućici.
Evo, već smo riješili prvih 6 koraka koje raketa mora napraviti. Koji smjer strelica nam je sada na redu? Sada će raketa preći 1, 2, 3, 4 koraka u desno. Za to su nam preostale još 4 kućice koje ovdje gore vidimo. I odredili smo raketi put kojim će doći do mjeseca. Na ovaj način riješili smo ovaj zadatak. Vaš zadatak je riješiti drugi zadatak na stranici 52, to vam je ovaj prije ovog kojeg smo sad riješili, i preostali zadatak na stranici 53. Možete odmah krenuti s rješavanjem, pa možete opet zaustaviti video kako biste kasnije na njega krenuli. Ako ste riješili zadatke u radnoj bilježnici, sada ćemo zaigrati jednu zanimljivu igru. Igra se zove CodeLab, a u njoj ćemo odigrati nešto slično puzzlama. Evo ga, s lijeve strane imate 2 sličice koje morate povući na desnu stranu ekrana kako bi složili slikicu koju vidite u pozadini, slikicu soba. Kada ih spojite, možete kliknuti na ovaj gumbić gdje inače piše sljedeći izazov i dobiti ćete novu sličicu koju morate napraviti. Znači, glava, tijelo, noge. Možemo opet krenuti na sljedeću. E, sada nam dolazi malo kompliciraniji zadatak. Moramo ovom patuljku odrediti put do cilja. Put vam je prikazan pomoću ove strelice. Sada mu morate reći u kojem smjeru se mora kretati, s tim da vam je već pomognuto tako da vam je tu stavljena strelica za prvi korak, sjeverno. Ako povučemo gumbić sjeverno, moramo ga spojiti tako da napravimo blok i na kraju kliknuti na ovaj gumbić play. Evo ga, dobro smo riješili naš izazov. Ako kliknete na sljedeći izazov, opet ćete morati odrediti patuljku ili tome vilenjaku put koji mora doći do ovog plavog cilja. Možete odigrati ovu igru, imate 14 razina koje morate proći, ali i ne morate. Svaka sljedeća razina biti će teža od prethodne. Zabavite se i možete korake ponavljati. Ako pogriješite, napravite ispočetka kako biste svoju grešku ispravili. Nakon što ste odigrali ovu igru, možete isprobati igru Ples s vilenjakom. Vjerujem da će vam biti jako zabavno. Igra je vrlo slična ovoj koju ste sad igrali, jer vilenjaku treba odrediti korake koje će on izvoditi kako bi izvodio ples. Znači, s lijeve strane su vam opet prikazane strelice. Te strelice označuju koje će vilenjak raditi pokrete rukama ili nogama. Vučete ih i spajate na ovu prvu naredbu. Naprimjer, ja ću sad isprobati, znači point right znači pokret rukom, step right znači korak u desno, pa ćemo staviti korak u lijevo i recimo da napravi ovaj hip shake, to znači da će onako zaplesati bokovima. I kliknuti ću na play, pa da vidimo što sam napravila.
Evo ga, možete probati više puta. Znači ovdje stisnete na ovaj prvi gumbić kad ste gotovi. Ili ako ne želite to probati, samo kliknete na finish. Ako ste zadovoljni s ovim igrama i htjeli bi isprobati ostale, možete kliknuti na ovaj link koji ću vašim roditeljima dodatno poslati u mailu i izabrati si neku od preostalih igara. Stvarno su zanimljive i ima ih puno. Morate kliknuti kad se on pokrene u pretraživaču na ovaj gornji lijevi gumbić s tri crte. I onda vam se pojavi mnoštvo igara koje vi možete isprobati. Vrlo su zanimljive i sve su s božićnim motivima. Pa vam želim dobru zabavu. Obećala sam vam da će vam današnji sad biti zanimljiv. Nadam se da vam je i bio. Želim vam sretan Božić, ispunjen, radostan, ali i sve preostale blagdane. Doviđenja!